Hvala predsjedniče. Kao izvjestitelj u sjeni u svoje ime SND grupe čestitam kolegi Vajglu na jako dobrom izvješću jer su navedeni i obrazloženi svi najbitniji događaji u zadnjoj i iznimno bitnoj godini za Makedoniju. Promjena vlade i poboljšanje općeg političkog raspoloženja u zemlji, ali i stajalište međunarodne zajednice prema Makedoniji rezultirali su stvarnim napretkom zemlje koja predugo čeka formalni početak pregovora o članstvu u Europskoj uniji. Makedonija je u ovom trenutku bez sumnje najsvjetliji primjer napretka, ne samo među zemljama aspirantima za članstvo u Europskoj uniji, nego predstavlja rijedak primjer uspjeha vanjsko-političke agende Europske unije, barem u posljednje vrijeme. Posebno pozdravljam što je nova vlada vidno normalizirala i unaprijedila odnose sa susjedima, ali su osim toga pokrenute bitne unutarnje reforme, a politička klima u zemlji omogućuje bolje međuetničke odnose, otvoreniju komunikaciju s građanima i stimulira kulturu dijaloga sa civilnim sektorom. Naravno, mnogo posla tek predstoji s ekonomskim i pravosudnim reformama, reformom tajnih službi, novim popisom stanovništva, daljnjim poboljšanjem slobode medija, borbom protiv korupcije, sive ekonomije i tako dalje. Sve to naravno ovog trenutka pada u sjenu u susret kampanji za referendum o sporazumu s Grčkom, koji je veliki uspjeh i od iznimne važnosti ne samo za budućnost zemlje, nego perspektivu cijele regije. Bez obzira na rezultat referenduma, ova vlada već je pokazala da posjeduje kapacitet za teške političke odluke. Na Europskoj uniji je da Makedoniji pruži punu potporu na putu prema članstvu kako bi već u sljedećem izvješću o napretku konačno pozdravili otvaranje pristupnih pregovora. Hvala.